Osnovna škola Mileva Lajović-Lalatović nalazi se među 20 škola koje učestvuju u projektu Britanskog savjeta i Ministarstva prosvjete pod nazivom Škola za 21. vijek. U školi je povodom uspješne implementacije projekta održan Feedback Day na kome su, pored predstavnika nosilaca projekta, učestvovali i nastavnici u čijim predmetima su nove metode primijenjene. Upotreba mikrobit uređaja značajan je korak u digitalizaciji i modernizaciji nastavnog procesa, kazala je direktorica ove obrazovne ustanove Vera Božović. U našoj školi je danas održavanje radionice Feedback, koja služi za to da implementira mikrobit uređaje u školama. Dakle, u saradnji sa Ministarstvom prosvjete i British Councilom naša škola se nalazi u odabranih 10 škola za ovu školsku godinu, gdje će nastavnici sa učenicima pokušati da primjene mikrobit uređaje u predmetima matematike, informatike, biologije, hemije, dakle u svim predmetima radi razvijanja kreativnog mišljenja u procesu i programu škole 21. vijeka. Programom su obuhvaćene osnovne škole širom Zapadnog Balkana, a usmjerene na učenike uzrasta od 10 do 14 godina, poručuju iz Britanskog savjeta u Crnoj Gori. Ja sam danas ovdje ispred Britanskog savjeta kako bih zajedno sa nastavnicima i nastavnicama ove škole i ujedno i učenicima čula zapravo šta su oni do sada uradili, a vezano je za ovaj projekat nakon obuke koju smo sproveli za nastavnike prije nekoliko mjeseci, kako bih naravno čula izazove sa kojima su se suočavali, ali na putu primjene svih ovih koncepata u nastavnom procesu i kako bismo naravno razgovarali o nekim narednim koracima, jer kao što sam već i najavila, mi već sada ulazimo u novu trogodišnju fazu projekta sa namjerom da obuhvatimo sve osnovne škole u 6 zemalja Zapadnog Balkana. Škole učesnice u sklopu programa dobijaju potpunu podršku za razvijanje novih načina rada na nivou škole i učionice. Glavni cilj je razmjena iskustava sa drugim školama koje su dio mreže, uključujući škole iz drugih zemalja. Vrijednost projekta je 10 miliona eura, a u njemu će znanje, uz pomoć novih metoda, učenicima prenositi preko 30.000 nastavnika.